Yeah. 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 Sonja Kovač, potpredsjednica Socijaldemokratskog foruma žena i potpredsjednica PESUNJE. Ponukane prošlotjednom uistinu sramotnom presudom suda u slučaju 20-godišnje silovane djevojke, ali kontinuiranim upozorenjima koje šaljemo i Vladi Republike Hrvatske, ali i sudovima, ponukane smo bile kreirati ovu akciju, jer očigledno naše nadležne institucije svoj posao ne znaju, pa je vrijeme da ponove gradivo. U Hrvatskoj zakoni ne samo da se ne provode, nego čak idu i na ruku zlostavljačima, jer im se daju novčane kazne i najblaže moguće zatvorske kazne, dok ih se tako ne spriječava da nastave sa takvim zločinima. Pa eto, obzirom da kažu da je ponavljanje na pamet najbolji način da se gradivo nauči, odlučili smo učestalim pojavljivanjima pred sudom i ostalim nadležnim institucijama naglas čitati Istanbulsku konvenciju i ostale zakone, kako bi oni to gradivo konačno naučili. SDP će se svakako uključiti i u javno savjetovanje Kaznenog zakona, gdje ćemo predložiti da se kazne najviše postrože, pa ćemo vidjeti tada koliko vladajućima u ovoj zemlji uistinu vrijedi ženin život. Hvala vam. Pa, mi smo svjedoci svake prve subote u mjesecu da se okupljaju parapolitičke skupine koje zapravo koriste molitvu kako bi utjecalo na to da žene koje su i onako percipirane drugotnima budu još drugotnije u našem društvu. Dok se to tolerira u našem društvu, istovremeno institucije ili potpuno okreću leđa ili zapravo postupaju, odnosno ne postupaju, ili postupaju na vrlo apsurdan način. Ja vas podsjećam na posljednja dva slučaja, jedan od kojih je slučaj mladog policajca koji je eto odabrao za svoju žrtvu naravno ženu, mladu ženu, a gdje su institucije učinile sve da vrlo nemušto izokrenu cijeli događaj, odnosno da više ni same ne znaju kako je događaj nastupio, ne bili naravno opravdale ne žrtvu, nego nasilnika, ne bili umanjile njegovu krivnju, njegovu odgovornost. Prilike vidjeti, a to je gdje se nasilniku, silovatelju svoje pokćerke, kao olakotna okolnost uzima činjenica da je odlikovani branitelj Domovinskog rata. I takve situacije dovode do toga da, bez obzira što postoje zakonski propisi koji bi trebali zaštititi žrtvu i koji bi trebali osigurati sankciju, neadekvatnu, ali ipak sankciju, ipak nasilnici ostaju, ja bih rekla, zaštićeni, unatoč tome što su učinili jedno od najgorih zlodjela koje čovjek može učiniti. A to konkretno, operativno znači da svi oni koji javnim moljenjem ispred bolnica, stajanjem sa transparentima koji emocionalno, zapravo vrše emocionalno nasilje nad ženama, koji vrše svojevrsnu ucjenu nad ženama, ne mogu to više činiti. Dakle, do sad je ta odredba vrlo neodređeno stajala u zakonu i stoji i dalje u Zakonu o javnom okupljanju, a sad želimo da se ona precizira i da nema nikakve dileme da svaka pacijentica koja dođe po zdravstvenu uslugu u zdravstvenu ustanovu tu uslugu može bez ikakvog nasilja i terora koje neki pojedinci nameću to i dobiti. Slobodne i ravnopravne, ili slobode i ravnopravnost, borba za ugrožene, ranjive skupine hrvatskog društva teče u žilama SDP-a. To je naš genotip, to je naš fenotip. I od toga ne odustajemo. I nećemo
odustajati u budućnosti, jer je to naša prošlost, to je naša sadašnjost, to je naša budućnost. Društvo se mijenja. Ja vjerujem u Hrvatskoj čak možda i nabolje, ali ono što, nažalost, ostaje, što problematiziramo, je zapravo odnos prema ženama. Jer osim prevencije i osim razgovora i osim ovog što ćemo mi danas ovdje raditi, sam primjećujemo da bez određenih izmjena kaznenog zakona ta stvar se neće u Hrvatskoj promijeniti. Kao što je SDP prihvatio inicijativu PES-a o stvaranju gradova, općina i županija da budu sigurna mjesta za žene, tako bi se taj mali plamičak, taj mali, da tako kažemo, plamen trebao onako postati jedan veliki oganj, da tako kažemo, koji bi trebao svim hrvatskim županijama, svim hrvatskim gradovima i općinama biti nešto što je normalno. Što, nažalost, još uvijek nije normalno. Zakonom o zaštiti od nasilja u obitelji propisuju se prava žrtava nasilja u obitelji. Krug osoba na koje se zakon odnosi. Određuju se oblici nasilja u obitelji, prekršajno-pravne sankcije za zaštitu od nasilja u obitelji, prikupljanje podataka o primjeni zakona, osnivanje povjerenstva za praćenje i unapređenje rada tijela kaznenog i prekršajnog postupka te izvršavanja sankcija vezanih za zaštitu od nasilja u obitelji te prekršajne odredbe. Pravo na tajnost podataka čini bi se otkrivanjem mogla ugroziti njezina sigurnost te pravo zahtijevati isključenje javnosti u postupku pred sudom. Pravo na opunomoćenika u postupku. Pravo na vlastiti zahtjev biti obaviještena o poduzetim radnjama povodom prijave i o ishodu postupka. Pravo biti ispitana bez neopravdane odgode nakon podnošenja prijave.